Liječenje matičnim stanicama prema mnogima je budućnost medicine. Znanstvenici neprestano otkrivaju nove mogućnosti liječenja bolesti i ozljeda, a taj popis raste s proučavanjem ovog područja. Osječka je bolnica jedna od prvih izvan Zagreba koja je prije čak 2,5 godine opremila i omogućila zainteresiranima privatnu pohranu krvi iz pupkovine, što stoji oko 15.000 kuna. Odnedavno pak u suradnji sa zakladom Ana Rukavina postoji mogućnost besplatne pohrane krvi u zajedničku banku. S prednostima pohrane krvi Osječani su dobro upoznati, potvrđuje i rast interesa. U zadnje vrijeme 100-tinjak je obitelji pohranilo krvi iz pupkovine. Brojna politička prepucavanja na relaciji gradska vlast opozicija po pitanju sudbine stare retvalačke škole ipak su završena na način kako su to građani zahtijevali. Zemljište ne ide na prodaju, a na mjestu stare gradit će se nova osnovna škola. To je tek jedna od tema o kojoj se vodila rasprava na sinoćnoj sjednici vijeća te gradske četvrti. Pored toga, Retvalačko vijeće raspravljalo i o problemu odvodnje, s obzirom da, kako kaže predsjednik vijeća Andrijan Farkaš, nakon svake obilnije kiše u brojnim ulicama podrumi obiteljskih kuća poplave. Za Osječku je televiziju izjavio i kako su zbog prometnih problema na potezu ulica Sljemenska, Psunska, Snježnička usvojili nacrt studije pod nazivom Prometno reguliranje naselja Retvala. Sinoć je u mjesnom odboru Brijest puštena u rad novo izgrađena javna rasvjeta u Usorskoj ulici, jednoj od najdužih prometnica ovog najmlađeg mjesnog odbora na području Osijeka. Riječ je o 500 metara novo osvjetljenog dijela Usorske ulice, za što je utrošeno 251 tisuća kuna, a radove izvela osječka tvrtka Parangal. Nakon osamostaljenja mjesnog odbora Brijest od srpnja 2009. godine, do sada je uloženo ukupno 800 tisuća kuna između ostalog i u izgradnju dječjeg igrališta, autobusnog stajališta te uređenje nogostupa. U posljednja 4 mjeseca od kako se pauk vratio na osječke prometnice evidentirano je više od 700 izmještanja nepropisno parkiranih vozila i gotovo 200 pokušaja. Kazna za premještanje, podsjetimo, iznosi 400 kuna, za pokušaj 200, a ne dođete li po svoj automobil u roku 24 sata, na to će vam dodati ležarinu koja je 50 kuna po danu. Ne smijemo zaboraviti da uz sve to dobijete i čestitku iz policije 400 ili 500 kuna, ovisno o prekršaju, odnosno 700 kuna, stanete li na mjesto za invalide. Iako je detektirano nekoliko lokacija na koje pauk zbog svoje veličine ne može ući, te se govorilo o nabavci još jednog manjeg vozila, od voditelja pauk službe Slavka Petrića doznajemo kako od toga ove godine neće biti ništa. Sutra će prema najavama prognostičara prevladavati sunčano vrijeme uz tek povremenu umjerenu naoblaku. Biće vrlo toplo, a u Slavoniji i vruće. Jutarnja temperatura zraka kretat će se oko 16, dok ćemo se danju grijati na 30 Celzijevih stupnjeva.